Vaši roditelji dali su vam sve. Genetske bolesti, dugove i mržnju prema drugim nacionalnostima. Budite im vječno zahvalni. Baš kao i ovaj mladić iz priloga koji slijedi. Otkad zna za sebe, mladi Zadranin Nemanja Šešelj najviše na svijetu voli Hrvatsku. Još kao 7-godišnji dječak bio je glavni zapisničar na osnivačkoj skupštini HDZ-a. Sobom mu je bila puna postera doktora Franje Tuđmana, skupljao je kroarmi sličice i po cijele dane slušao Džani Maršona, Đuku Čajića, Thompsona i Dražena Žanka. Znači, za vrijeme Domovinskog rata, kad su četnici tukli Smokovića po Zadru, ja sam otad zamrzio Srbe. Najsretniji dan u životu mu je bio kad je završila vojna operacija Oluja, jer su mrskim u Srbi bili konačno protjerani iz Krajine. Znači, nakon Oluje, kako sam tad imao godina, imao sam 12 godina, otišao sam prvi vlak u Knin i vratio sam se odmah kući na večer s dva nova bicikla i hrpom igračaka. Nemanja je 2001. bio na Rivi kad se prosvjedovalo zbog generala Norca, 2012. na dočeku Markača i Gotovine, a sudjelovao i na braniteljskim prosvjedima u Savskoj. Bija sam u HDZ-u, sve dok Sanader nije Pupovcu rekao Hristo se rodi. A ne mogu ni ovoga Karamarka smisliti, on je s onim dikobrazom bradatim mjesićem ka prsti nokat. Nemanja je stoga odlučio učlaniti se u jednu od više stotina tisuća pravaških stranaka, originalni HSP iz kojeg su potekli svi drugi pravaši. No onda je nastupio šok. Prolazeći HSP-ovu redovnu provjeru podrijetla i testiranja genetske čistoće krvi, otkriveno je da je Nemanja Srbin. Kad sam čuo da su u mojoj obitelji zadnjih 10 generacija Srbi, htio sam propast u zemlju. Šokiran i posramljen, Nemanja se povukao u sebe i prekinuo svaki kontakt s vanjskim svijetom. No onda se odlučio obračunati sa onima koji su krivi za to. Ja sam tog dana otišao kući do svojih roditelja i rekao sam im, vi ste danas za mene samo Dinko i Biljana. Četnici koji su upropastili moj život i možete samo sjest na traktor i otići nazad u Srbiju. Nemanja nije stao tu. Preko glasa koncila javno se odrekao svojih roditelja kako bi se riješio tog neugodnog balasta srbijanstva u sebi. Istog dana se iselio iz njihovog srpskog stana i prihvatio život beskućnika, a za život zarađuje kao ulični pjevač. Svoju životnu tragediju pretočio je u pjesmu koja tjera suze na oči svim prolaznicima. Wow, ja sam Nemanja, ja sam Šešelj Nemanja, ja sam Srbin u Zagrebu. Ja sam Nemanja, ja sam Šešelj Nemanja, ja sam Srbin u Zagrebu. I bilo je to sve u večerašnjoj emisiji. A Facebook? Javite se i na naš Facebook. Twitter. Pratite nas naravno i na Twitteru. Google Plus. Hvala vam lijepa. Google Plus je budućnost, nekreću se što naučiti. Pametnu glavu! Paske putala jedna komunistička! Skiraj to, kravato!